kratko vratila na taj vojni tečaj, je li vam na neki način su premijer koji vas naziva ekipom koja je poslala besplatno na trg, ukrao ideju da se barem inspirirao? Pa ne znam, ja svaku ideju koja je dobra za hrvatski narod može ukrasti bilo tko od, od političara, od premijera, od bilo koga, ako je nešto dobro, slobodno neke uzmu i ne kažu da je njihova, ako je dobro za hrvatski narod. Ako je dobra ideja da vratimo mlade naše koji su potjerani zbog njihovog lopovluka, kriminala, namještanja natječaja, ako, pa smo potjerali našu mladost, vidjeli ste na utakmicama, rukometnim, ako ste pratili, da se navija kao da se igra u Zagrebu ili u Splitu. Koliko je hrvatskih navijača? Ja sam siguran da 10% nije bilo navijača koji su sjeli u svoje aute i iz Republike Hrvatske ošli u njemačku gradsku utakmicu. To su ljudi koji žive tamo. Te ljude, to je snaga naša, te ljude treba osmisliti i vratiti nazad u Hrvatsku. Vratiti ih nazad u Hrvatsku, a ne se ograđivati ogradama kao Andrej Plenković zbog jednog incidenta mladog čovjeka nezadovoljanog i počinio je tu glupost, to nema opravdanja i nemam riječi za takav postupak. Ali zbog toga kriviti neku parlamentarnu stranku, kriviti nekog da nekog poticao, to je samo njegova paranoja, a vidimo kako se ponaša i prema vama novinarima, vidimo kako se ponaša prema nekim televizijama, vidjeli smo ga u koronu gdje je lupko po mikrofonima, ima u sebi te poludiktatorske neke manire koji, nažalost, može provoditi samo u svojoj stranci, ali nigdje drugdje i nigdje više.